Oca i Sina i Svetoga Duha. Ako mene goniše, i vas će goniti. I svaki ko vas ubije, dolazi čas, kaže Gospod, misliće da Bogu službu prinosi. Sveto evanđelje Hristovo i učenje Gospoda našega ponekad nije lako zaponijeti. Iako on kaže, jaram je moj blag i breme je moje lako zbog nagrade velike i vječnog života koju ćemo dobiti, ali dobro znamo, svako od nas ko se makar malo po svojim očima trudi na ispunjavanju riječi Božije, da nije to lako u svakodnevnom životu. Treba odricanja i treba spremnosti da, kako Gospod kaže, da istrpimo da nas svijet mrzi jer nismo od svijeta. Kako to Gospod misli? Niste od svijeta, zato vas ne ljubi svijet, nego vas mrzi svijet. A kad biste bili od svijeta, svijet bi svoje ljubio. Pa kaže nam Gospod da domovina naša, otadžbina naša, porijeklo i budućnost naša nisu ili ne treba da budu utemeljeni u ovome svijetu, ovakvom kakav je, truležnom, prolaznom, nikakvom. Siguran sam da smo se svi ovdje zapitali makar nekad u životu: Bože pomozi, kakva me muka snađe, što sam se rodio. I zbilja, nekome bude teže, nekome lakše u životu, ali da je ovaj svijet posljednja riječ i da je posljednja riječ o svakome od nas ona kamena ploča kojom će nas pokrit jednoga dana, zbilja bi svijet i život ovaj bio potpuno bezredan življenja. Ali to nije tako. E zato je jaram blag Hristov i breme je njegovo lako, i zato možemo da podnesemo i da nas mrzi svijet, jer nismo od svijeta, jer smo svoje postojanje, svoje biće, sve ono što jesmo, utemeljili u budućnosti, u carstvu Božjem. Ako svoju dušu i svoje biće ne navikavamo na atmosferu Božjega carstva, onda ćemo je upodobiti ovome svijetu. A ovaj svijet je, kao što već rekao smo, pun zala, pun ništavila, odnosno pun, može li biti pun ništavila? I svako, i prolazan je ništavan na kraju krajeva. Postajemo prah i pepeo. Ali ako živimo po Bogu, Gospod ne kaže bit će vam lako. Čuli smo i sad u evanđelju. Ne kaže uživat ćete u životu. Mi ponekad pomislimo pa molimo se Bogu pa i tražimo da nas obaspe i ovim zemaljskim blagoslovima. I on to čini. I on to čini i nije to grijeh ni zamoliti od Boga. I da nam neki zemaljski blagoslov, da nam da se pomolimo za svoje
roditelje da ozdrave, da se pomolimo za svoju djecu da napreduju, da se pomolimo za svoje bližnje da ih obaspe svakim blagoslovom i ovozemaljskim i nebeskim. Ali nije to ono što nam je potrebno, kaže na drugom mjestu Gospod. Ako tražite jedino potrebno, spasenje duše i da vas Gospod nastani u carstvu Božjem i da nas prepozna kao one njegove sluge i razvrsta nas tamo s one, kako to slikovito govore, s one desne strane, a ne s lijeve, kojima će reći bježite od mene, ne poznajem vas. Dakle, ako to molimo, ono što je jedino potrebno, da će Bog, nadamo se, i poneki od ovih zemaljskih blagoslova. Ali šta je važno i šta su mučenici mnogi koje proslavljamo, a među njima i oni kosovo-metohijski mučenici predvođeni blagovjernim i blagočestivim knezom Lazarom, kojih se danas sjećamo, kako su se oni odnijeli prema tome? Znate, ima vrlo umjesna primjedba nekih, pa nam kažu, kakav ste vi to narod? Proslavljate kao veliki svoj praznik početak raspada civilizacije. Naša civilizacija utemeljena svetim Savom i prije njega, svetim Kirilom i Metodijem, ali onda utemeljena svetim Savom i njegovom dinastijom kojoj je on pripadao, srpskom dinastijom Nemanjića, ta civilizacija i ta i država i kultura i sve počelo je da propada upravo negdje od ovoga dana kad su mnogi naši preci došli na polje Kosovo i suprotstavili se velikoj otomanskoj sili koja je već osvojila sve i svašta, a tek će u narednim decenijama da osvaja. Čime su se oni to rukovodili? I kažem, umjesna je primjedba onih koji kažu, pa zašto vi to, zašto se sjećate toga? Pa to treba da vam bude najtužniji dan. Na neki način i jeste, jer smo izgubili toliko naših predaka. Ali u isto vrijeme je i dan kada mi proslavljamo. Šta proslavljamo? Pa znate, one dane kad mi proslavljamo razne mučenike, mnogi od vas slave svetoga Georgija, svetoga Dimitrija, mi kad njih proslavljamo, znate koji dan se proslavlja? Proslavlja se dan njihovoga stradanja. Ne proslavljamo dan njihovoga rođenja, nego dan njihovoga stradanja. Isto tako, danas proslavljamo dan stradanja blagovjernoga kneza Lazara i postradalih sa njime. Zašto dan stradanja? Zato što je to onaj dan u kojem se najbolje vidjelo da su svi sveti mučenici i sveti Georgije, sveti Dimitrije i mnogi drugi i ovi koje danas proslavljamo, pošto su to isti takvi mučenici, to je dan kada su oni izabrali da svoj život i svoje biće utemelje ne u ovome prolaznom i ništavnom životu i da se podrede prolaznim i ništavnim interesima, zadovoljstvima koje su možda mogli da imaju, da su htjeli da se odreknu Hrista, ne možda, nego bi sigurno imali da su htjeli da se odreknu Hrista. Dakle, odbili su da se tome podrede i izabrali su da idu Hristovim putem hrabro i nepokolebivo, pa i po cijenu života. A narodni pjesnik je to, mislim, najljepše rekao. Stih koji je neprevaziđen, stih koji je čitavo evanđelje uspio da sažme u nekoliko riječi. To je onaj stih kada knez Lazar
u pjesmi narodnoj razmišlja šta da čini, da li da možda da bi spasao narod, da bi spasao vojsku, da bi sebe spasao i možda sebi obezbijedio da i dalje bude neki vladar, makar neki vazalni vladar po Turskom, da li da se možda preda ili da pruži otpor da bi očuvao vjeru, prije svega i iznad svega vjeru. I on kaže: zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka. Kako li su se ti naši narodni pjesnici nadahnjivali evanđeljem, s obzirom da je tada bilo, nije bilo toliko ni često da su ga mogli čitati, mnogi su bili nepismeni, nije ga ni bilo mnogo oštampanog ili rukopisnog, ali sve jedno, oni su živjeli taj život, čuju ponešto u crkvi, neki malo pismeniji Kaluđer ili Pop im nešto objasni i oni to prihvate svom svojom dušom. I onda taj neki narodni pjesnik iz generacije u generaciju, umjesto da na pamet zna sve ove citate iz Svetoga pisma i sve ove dijelove iz Svetoga pisma koje smo danas čitali, on zapamti i uzme sebi za rukovodstvo ovo, ovu riječ: zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka. I ko toga nadahnjuje kroz vjekove da čuva svoju vjeru. A danas imamo i Sveto pismo štampano ga koliko hoćete. Svako od nas na telefonu da mu pristupi za 5 sekundi. Sve nam je dostupno. Hiljade knjiga, stotine i hiljade također besjeda pametnih ljudi po internetu. Sve nam je dostupno, ali pitanje je da li smo više takvoga kova. Ne znamo, daj Bože da ne moramo da dođemo u takvu situaciju, ali pitanje je da li smo takvoga kova da bi život svoj položili. Daj Bože da jesmo. Jer samo takvi smo dostojni da se nazovimo hrišćanima. Na grčkom jeziku martirija, riječ znači mučeništvo. U prevodu mi kažemo mučeništvo, a ona u stvari znači u svom izvornom značenju znači svjedočanstvo. Znači mučenik je svjedok. Čega je svjedok? Svjedok je Hristov. On je zastupnik Hristov, on je onaj koji svjedoči: da, postoji Gospod, postoji zato što sam ja spreman da dam život za njega. Neka bi Gospod dao da imamo vjeru svetih mučenika Božih, svetih mučenika kosovo-metohijskih i svih svetih mučenika kroz vjekove, vjeru i izbor svetoga blagovjernoga kneza Lazara Srpskoga, da svakoga dana u svojim dušama činimo i da svakoga dana izabiramo namjesto prolaznoga zemaljskoga carstva koje je zamalena, da izabiramo ono nebesko uvijek i do vijeka, ne bi li nas Gospod u posljednji dan primio u carstvo svoje, carstvo Oca i Sina i Duha Svetoga, Boga našega, kome neka je slava i hvala u vjekove vjekova.